Naša prva šetnja. I zadnja. A daj, ne možeš mi odustati tako rano, nismo još ni krenuli. Mislim, stvarno. Industrijska zona, hodanje number one. Danas sam odustala od vježbanja i odlučila izaći na svježi zrak. Doga još ima jer kiša ljeva svaki dan. Uvijek smo imali dosta nekakve energije koju treba uložiti negdje. So, let the games begin. Viš kak je lijepo, baš je lijepo.